U Korčuli je početkom tjedna predstavljena knjiga Zatiranje povijesne memorije Ante Lešaje. U svojem knjigocidu Lešaje je ranije obradio uništavanje knjiga u Hrvatskoj, a sada je obradio temu uništenja partizanskih i socijalističkih spomenika. Dakle, vidio sam da postoji kontinuitet i smatrao sam malo po malo, kako sam prikupljao, smatrao sam da je dobro da se to zabilježi. Prvi, bez ikakve namjere da objavim, ja inače nisam baš plodonautor, niti previše insistiram na pisanjima, ali kao građanin sam zabilježio, ljuti me to, odnosno htio bi pružiti otpor tome, jer ja to smatram jednim barbarskim činom koji nije primjeren dostignuto. Baš u oči promocije oštećen je spomenik palim borcima u Račišću na njegovoj Korčuli. Ja bih rekao da je ovo izraz nebrige društva za odgoj, pripremu i da je to samo refleks nebrige društva za nasljeđe, memoriju antifašističku. Jer tam, to su neki mlađi napravile u inat. Jedini dosadašnji pregled uništene spomeničke baštine NOB-a također je objavio Savez antifašističkih boraca i antifašista 2002. godine. Dakle, uvijek se računa negdje oko polovine spomenika i spomen obilježa da je devastirano. Sistematskog pregleda nema. Nema jedne mape spomeničke. To je prvo, da bi se konstatiralo stanje, a drugo, da bi se konstatiralo uništeno. Lešaja je razočaran nereagiranjem države. Ministarstvo kulture nema namjeru sistematski i radikalno stati na kraj uništavanju spomeničke baštine NOB-a i socijalističke revolucije, što je po mom mišljenju otprilike sindrom snažnog pritiska proustaških elemenata u ovom društvu. Mogu oni to zagrnuti s frazama ovakvim, onakvim i tako dalje, ali to je sasvim jasno. Ne znamo faktičko stanje koliko je. Nemamo jedne cjelovite mape. To bi recimo bio zadatak konzervatorskih odjela Ministarstva kulture da se popišu svi spomenici, da se ustvrdi stanje i onda se može govoriti pouzdano broj toliko i toliko. Nakon Korčule, iduće promocije knjige održat će se u Dubrovniku i Zagrebu.